Stranke vladajuće koalicije u Sloveniji raspravljaju o poreskoj reformi. Radi se o jednoj od najvažnijih reformi u godini. Reformi, kako ju je nazvao premijer Robert Golob. Dakle, o dosadašnjim raspravama unutar koalicije govorilo se da su porezi na plaće previsoki, dok su porezi na imovinu i na kapital previsoki. Dakle, to će biti jedna od rasprava o kojoj će javnost imati mogućnost slušati u sljedećim mjesecima. Ono što je jedna od glavnih usmjerenja ove reforme prema najavama premijera Roberta Goloba bit će da će najbogatiji biti morati platiti više poreza, a jedno od vrućih pitanja do sada u svim dosadašnjim mandatima bio je porez na nekretnine. Sve dosadašnje vlade najavljivali su da će uvesti taj porez, ali na kraju nijedna nije imala hrabrosti da uvede tu nepopularnu mjeru. Dakle, ono što se očekuje, ono što je jedan od glavnih problema oko poreske reforme jeste da vlada ima ambiciozne planove, recimo oko izgradnje javnih neprofitnih stanova sa jedne strane, sa druge strane Slovenija ima relativno visok nivo socijalne zaštite, dakle država je treba mnogo novca sa jedne strane, dakle jedan od izazova će biti kako prikupiti više prihoda u proračunu, a da sa druge strane se ne optereti gospodarstvo previše. Današnja rasprava u Brdu kod Kranja je uvod tek u široku javnu raspravu, dakle ovo je neki prvi korak, ne možemo još očekivati neke konkretna rješenja nego glavna usmjerenja.